Lijep pozdrav, dragi moji. Ja sam Patricija Mezin, a vi gledate još jedan Studentski grad. Kao i uvijek, za vas smo pripremili mnoštvo zanimljivih priloga i naravno najaktualnijih događanja kako biste bili što informirani. Podsjećam vas kako na svoje ideje, priče, pitanja i kritike možete pisati na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Ostanite s nama i pogledajte. Nedostaje logopeda na tržištu rada. Održan geofizički seminar na temu utjecaja Južnog Pacifika na klimatsku varijabilnost Europe. Kampus Boronga i problem koji čeka na rješenje. Slobodno možemo reći da logoped nije samo zanimanje, već životni poziv, jer osim što se bave prevencijom, dijagnosticiranjem, terapijom i znanstvenim istraživanjem poremećaja govora, glasa, govornog i pisanog jezika u djece i odraslih, osoba s ovim zanimanjem mora biti emocionalno stabilna, senzibilizirana za posebne potrebe pacijenata, tolerantna i strpljiva, prilagodljiva, otvorena, kreativna, spremna na suradnju, odgovorna i pouzdana. Kao jedno od najtraženijih zanimanja na tržištu rada, potrebe za njima rastu iz dana u dan, a njih je sve manje. Nedavno je obilježen Europski dan logopedije i 25. godišnjica rada Hrvatskog logopedskog društva, koji su osim pozitivne i dobre strane logopedije podsjetili na neke nedostatke. Glavni cilj obilježavanja ovog značajnog dana je podići svijest o potrebi rada logopeda sa svim dobnim skupinama i na različitim poremećajima kod djece i odraslih. Potrebe za logopedima su izrazito velike, zato što postoje različite teškoće kod djece koje se javljaju od najranije dobi, gdje je izrazito važna rana intervencija, rano djelovanje. Ako nema dovoljno logopeda, odnosno ostalih stručnjaka koji se bave ranim poticanjem ranog razvoja, tada su problemi sve veći, tada je onda i izdvajanje, ako bismo sad gledali financijsko, još veće, ali imamo više problema, više potrebe onda za nekakvim posebnim oblicima i obrazovanja. Najveći problem na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu koji školuje ove stručnjake je nedostatak kapaciteta i nastavnog kadra. Na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu upisujemo svake godine 50 studenata, što za potrebe prakse je izrazito nedovoljno. Dakle, logopeda nedostaje u cijelom području Republike Hrvatske, ali trenutačno nemamo mogućnosti primanja većeg broja studenata jer smo ograničeni omjerom broja studenata i nastavnika, znači ovisi o tome koliko nastavnika imamo zaposlenih, prostornim uvjetima. Trenutačno je takva situacija da nemamo mogućnost zapošljavanja novih znanstveno-nastavnih djelatnika. Nedostatak logopeda na tržištu rada uzrokuje velike probleme za djecu i roditelje. Tamo imamo centar za rehabilitaciju gdje radimo visoko stručnu i ekspertnu procjenu i terapiju, ali nemamo dovoljno mogućnosti zapošljavanja stručnjaka koji bi na tome mogli raditi, tako da imamo liste čekanja od po godinu dana za malu djecu. Nismo u sustavu zdravstva, nego Ministarstva znanosti i obrazovanja. Govorne poteškoće kod djece moguće je prepoznati još u najranijoj dobi, stoga je važno pravovremeno reagirati i potražiti pomoć stručnjaka, kojih gotovo da i nema. Potrebe za logopedima su izrazito velike, zato što postoje različite teškoće kod djece koje se javljaju od najranije dobi, gdje je izrazito važna rana intervencija, rano djelovanje. Ako nema dovoljno logopeda, odnosno ostalih stručnjaka koji se bave ranim poticanjem ranog razvoja, tada su problemi sve veći, tada je onda i izdvajanje, ako bismo sad gledali financijsko, još veće, ali imamo više problema, više potrebe onda za nekakvim posebnim oblicima i obrazovanja. Važno je naglasiti da su logopedi unatoč nedostatku sredstava vrlo aktivni u znanstvenom području. Naši znanstvenici sa područja logopedije ili sa druga dva studijska programa izrazito intenzivno rade u znanosti. Znanstvena djelatnost na logopediji je izrazito plodna. Naši profesori su uključeni u brojna istraživanja, kako inozemna, tako i naša. Ali mogućnosti da se zaposle i znanstveni novaci i drugo znanstveno-nastavno osoblje je premala i onda mi nemamo dovoljno kapaciteta za djelovanje. Na pitanje hoće li se promijeniti situacija te radi li Zagrebačko sveučilište na proširivanju kapaciteta Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, zapošljavanju novih stručnjaka i povećanju upisnih kvota, prorektor Šimpraga odgovara. Svakako, vidjeli smo danas na ovom skupu da su logopedi deficitarno
zanimanje. No da bi povećali kvote moramo osigurati prethodno uvjete za veći broj studenata, to su i prostor i nastavnici. Ono što u svakom slučaju mi kao sveučilište ćemo učiniti da je poduprijeti razvoj fakulteta prostorni i nadamo se da ćemo tome uspjeti. Ono što je trenutno problem je ne samo za ovaj fakultet i za ostale fakultete koje kanimo premjestiti na kampus Borongaj, jest nemogućnost financiranja iz europskih fondova. Zašto postoje poteškoće oko financiranja iz europskih fondova, Miljenko Šimpraga objašnjava. U proteklom razdoblju prije nas propušteno je staviti izgradnju fakulteta u europske fondove i nadamo se da će ovog trenutka rade na tome i ministrica znanosti i ministrica regionalnog razvoja da ubace obrazovnu infrastrukturu u operativni program do 2020. Ako ne uspije, svakako bi to trebalo učiniti u idućem razdoblju i u tom slučaju ne samo ERF nego i svi drugi fakulteti koji planiramo preseliti na Borongaj bi evo, trebali u idućem razdoblju to učiniti, naravno uz svesrdnu podršku sveučilišta i ministarstva. Važno je potaknuti pozitivne promjene u smjeru razvoja i napretka logopedije, kako u Zagrebu, tako i u cijeloj Hrvatskoj. A mogućnost studiranja i izobrazbe ovog kadra prvi je korak na tom putu. Geofizička istraživanja, osim što su jako zanimljiva, posebno kad je riječ o meteorologiji, daju nam odgovore na aktualna pitanja, kao što su kakav učinak efekt El Niño, južne oscilacije ima na Europu ili što će se dogoditi s tim utjecajem u uvjetima toplije klime. Na ova i druga pitanja odgovorilo istraživanje u kojem su rezultati dobiveni atmosferskim modelom opće cirkulacije, takozvanim SPIDI modelom. SPIDI atmosferski model opće cirkulacije razvijen je na Međunarodnom institutu za teorijsku fiziku i već se dugi niz godina koristi za proučavanje različitih procesa velike skale. Jedan od najčešće istraživanih problema su daljinske veze i njihov utjecaj na klimatsku varijabilnost. O samom istraživanju i SPIDI modelu rekla nam je više Ivana Herceg-Bulić s Geofizičkog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu. Istraživanje je provedeno većim dijelom pomoću modela SPIDI, to je jedan model opće cirkulacije atmosfere koji je inače razvijen pri Međunarodnom institutu za teorijsku fiziku u Trstu, s čijim klimatolozima ja već dugi niz godina surađujem, a na poticaj mog mentora Čede Brankovića koji je bio voditelj moje doktorske disertacije. Inače, to je model koji se pokazao vrlo uspješan za različite aspekte i probleme iz dinamičke klimatologije, pa sam ga ja isto tako koristila u tu svrhu. Prvenstveno ono što me zanima me daljinske veze u atmosferi, utjecaj tropskih oceana na područje Europe, kakav je doprinos stratosfere, kakav je odziv u različitim meteorološkim poljima. Ovo istraživanje je prikazano na seminaru na Geofizičkom odsjeku Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, a polaznici su mogli saznati kakav utjecaj ENSO ima na klimu u Europi, ali i predviđanja sezonskih prognoza za područje Europe. Govorit ću općenito o utjecaju El Niño južne oscilacije na klimatsku varijabilnost Europe u zimskoj sezoni, zatim ću se osvrnuti na mogućnost vremenski odgođenog utjecaja, znači kada zimski ENSO utječe na proljetnu situaciju u Europi. Zatim ću pokazati kakav je stratosferski odziv iz perspektive tog modela SPIDI, ali isto tako i kakav se odziv vidi u izmjerenim podacima. Kasna jesen, znači uglavnom mjesec studeni, pokazuje bitno različit odziv na forsiranje tropskog pacifika nego što je to u zimskoj sezoni, što bi moglo imati posljedice također i za neke sezonske možda prognoze, prediktabilnost općenito klimatsku na ovom području gdje mi živimo. Na pitanje o rezultatima utjecaja Pacifika na ovaj dio Europe dobili smo opširan odgovor. Ono što je pokazalo ovo istraživanje, potvrdila su i mjerenja, a to je da tropski Pacifik ima zamjetan utjecaj na klimatsku varijabilnost Europe. To je prvenstveno vezano uz El Niño i La Niña događaje. Ono što možemo možda reći najjednostavnije je da tijekom El Niño događaja, znači kad imamo toplu površinsku morsku vodu u tropskom Pacifiku, da tada putem rozbijevih valova i međudjelovanja sa stratosferom se događa to da nad Europom imamo pretežno ciklonalni tip vremena, znači i takvu oborinu i popratnu temperaturu, dok se suprotno događa tijekom La Niña. Iako je vrlo teško odrediti signal koji je vezan uz El Niño, postoje metode koje su vrlo uspješne u toj analizi. Ono u čemu moramo voditi računa je to da je područje umjerenih širina gdje mi živimo izuzetno varijabilno i vrlo teško izdvojiti upravo
signal koji je vezan sa El Niño južnom oscilacijom, no međutim pomoću modela i simulacija, takozvanih ansambl simulacija, mi možemo ipak taj signal uočiti, on se pokazao kao značajan. Rezultati istraživanja pokazali su i neke zimske utjecaje ENSA na vrijeme u proljetnom periodu. Ono što je također ovo istraživanje pokazalo je da zimski ENSA može utjecati na proljetnu klimatsku varijabilnost Europe, to mi zovemo jedan vremenski odgođeni utjecaj, i tu je kao glavni mehanizam takvog utjecaja se pokazalo da je upravo Sjeverni Atlantik, odnosno da se u Sjevernom Atlantiku formira jedno polje površinskih temperatura mora koje onda može perzistirati duže od jedne sezone i na taj način omogućiti da taj utjecaj ima produženo djelovanje i sa zimske na proljetnu sezonu. Pokazalo se da El Niño efekt ima utjecaj na stratosferu. Pokazalo se da je stratosfera također reagira na tropski Pacifik i to tako da kada imamo El Niño situaciju, znači topli tropski Pacifik, tada se pokazuje i zatopljenje u stratosferi, samim time se narušava stratosferski polarni vrtlog, dolazi do promjena u mlaznim strujama i tako se može taj signal također prenositi dalje prema tlu, odnosno mi ga uočavamo kako u prizemnim poljima, tako i troposferskim poljima različitih meteoroloških parametara. Na pitanje koliko topljenje velikih površina leda utječe na atmosferu u Europi, Ivana Herceg-Bulić objašnjava. Što se tiče samog leda, to je nekako top tema u zadnje vrijeme. Znamo da se zbivaju unutar ovih klimatskih promjena kojima svjedočimo i sami, da se zbivaju promjene na Arktiku, pa onda samim time smanjenje arktičkog leda također može dovesti do značajnih promjena u stratosferi koje onda zatim mogu rezultirati upravo pojačanim oborinama i nižim temperaturama nego što je to uobičajeno zbog toga što se narušava polarni stratosferski vrtlog, a to je posljedica znači uzlaznog transporta topline iz arktičkog područja prema stratosferi, ona se zagrijava, narušava se polarni vrtlog, imamo pojačane oborine i snižene temperature nad većim dijelom kontinenta Europe. Znanost je jedna od temeljnih djelatnosti akademske zajednice, važna za gospodarstvo i razvoj. U nju se, prema mišljenju stručnjaka, premalo ulaže. Ja sam svakako mišljenja da treba ulagati u znanost i mislim da Hrvatska treba ulagati više u znanost općenito. Što se tiče geofizičkih projekata, naravno oni su vrlo važni, no međutim ono što ja uvijek volim istaknuti je da hrvatski geofizičari su vrlo aktivni, zastupljeni su na međunarodnoj sceni, što se vrlo lako može provjeriti pomoću projekata i pregledom njihovih radova koje objavljuju. Unatoč nedovoljnim ulaganjima u znanost i znanstvena istraživanja, priprema se novi projekt koji će obuhvatiti istraživanja vezana za klimu u hrvatskim gradovima. Također će biti financiran jedan uspostavni projekt koji financira Hrvatska zaklada za znanost, čija ću ja biti voditeljica, koji će se baviti više lokalnom klimom, znači urbanom klimom gradova u području Hrvatske, ali će isto tako i uvažavati utjecaj velikih modova, odnosno modova globalne cirkulacije kao što su ENSO i Sjevernoatlantska oscilacija, promjene arktičkog leda i slično. Iako Hrvatska prepoznaje ovakve projekte kao vrijedne financiranja, Ivana Herceg-Bulić naglašava kako treba potaknuti da se što više ovakvih projekata prijavljuje da bi se oni u konačnici i realizirali. Jer samo dugotrajnim istraživanjima u segmentu meteorologije mogu se uočiti određeni fenomeni koji se ponavljaju i koji pomažu u kreiranju klimatske slike Europe. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. Sveučilište u Zagrebu objavilo je na svojoj mrežnoj stranici natječaj za dodjelu stipendija za akademsku godinu 2017-2018. Stipendije će biti dodijeljene redovitim studentima preddiplomskih, integriranih preddiplomskih i diplomskih te diplomskih studija Zagrebačkog sveučilišta. Prijave na natječaj mogu se podnositi do 19. ožujka 2018. elektroničkim putem upisivanjem podataka u aplikaciju na mrežnoj stranici sveučilišta. Stipendije će biti dodijeljene ukupno 4 kategorije, za izvrsnost 350 stipendija za studente koji studiraju nastavničke studijske programe u području matematike, prirodnih znanosti i informatike 40 stipendija, za uspješne studente sportaže 10 stipendija, za studente slabijeg socioekonomskog statusa 100 stipendija. Od ove godine novost je da se u kategoriji stipendije za studente slabijeg socioekonomskog statusa imaju mogućnost prijaviti i studenti prve godine preddiplomskog studija. Ukupni iznos stipendije za svaku od navedenih kategorija je 10.000 kuna, odnosno 1.000 kuna tijekom 10 mjeseci. Student
student se može prijaviti na natječaj samo u jednoj kategoriji. Opći kriteriji pri vrednovanju bit će uspješnost u studiju, prosjek ocjena svih položenih ispita i ukupno stečeni ECTS bodovi do 30. rujna 2017. te dodatna postignuća kao što su rektorova i dekanova nagrada. Sveučilište u Zagrebu objavilo je natječaj za dodjelu rektorove nagrade za akademsku godinu 2017-2018. Za rektorovu nagradu radovi se mogu prijaviti u 6 kategorija: za individualni znanstveni i umjetnički rad, za timski znanstveni i umjetnički rad, za individualni ili timski znanstveni i umjetnički rad u području transakcijskih istraživanja, za veliki timski znanstveni i umjetnički rad, za posebne natjecateljske uspjehe pojedinaca ili timova, te za društveno koristan rad u akademskoj i široj zajednici. Za rektorovu nagradu ne može se prijaviti rad isključivo stručnog ili preglednog karaktera, niti rad izrađen za neku drugu primarnu namjenu, no može biti povezan s tom temom. Svaki rad predložen za nagradu mora imati mentora koji je zaposlenik Zagrebačkog sveučilišta i koji ima stupanj doktora znanosti, odnosno znanstveno-nastavno ili umjetničko-nastavno zvanje. Mentor je dužan u odgovarajući obrazac na mrežnim stranicama Sveučilišta u Zagrebu do 4. svibnja 2018. upisati obrazloženje po čemu predloženi studentski rad udovoljava kriterijima izvrsnosti. Svečana dodjela rektorove nagrade održat će se na Sveučilištu u Zagrebu 4. srpnja 2018. U prigodi svečane dodjele rektorove nagrade bit će organizirana izložba postera na kojoj će nagrađeni studenti predstaviti svoje radove. Provjerite koji su otvoreni radni natječaj za studentske poslove te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Kampus Boronga je otvoren prije gotovo 11 godina i ostao nedovršen. A prema istraživanjima, studenti koji tamo svakodnevno borave najviše su nezadovoljni njegovom prometnom nedostupnošću. Kakvi su problemi oko njegove realizacije i što će Sveučilište u Zagrebu poduzeti da se oni riješe, pogledajte u nastavku. Jedna od najvećih investicija u obrazovanju u Hrvatskoj započeta je 2006. godine s ciljem da se na prostoru bivše vojarne sagradi znanstveno-učilišni kampus Borongaj. No taj je projekt samo djelomično ostvaren. 2007. godine završena je prva, osnovna faza projekta, a značajno veća druga faza nije realizirana. Rektor Zagrebačkog sveučilišta osvrnuo se na taj problem. Vi svi znate da je kampus Borongaj, da smo imali projekt za kampus Borongaj, da je nastao problem sa ondašnjim ministarstvom koje je, to se vidi iz nalaza revizije koje smo mi dobili sudskim putem, da nije zakonito postupalo ministarstvo tada je jedno drugo sveučilište dobilo, kao da je bolje od nas. Ja naravno dobio sam te podatke, imam te podatke, to je bilo za vrijeme prošle uprave, koja je pokrenula s pravom sudski proces, mi smo to dobili u moje doba, dobili smo sve te podatke, ali ja sam odlučio da o tome ne provodimo dalje zakonske postupke iz jednostavnog razloga što nama su važna sva sveučilišta. Rektor Boras osvrnuo se i na sredstva koje sveučilište dobilo. Tako je ovo i dobilo neke novce i nekakav opremu, onda nek to i koristi, jer svaka oprema koja se dobije na sveučilišnom prostoru je dobro došla za Hrvatsku. Prvi čovjek sveučilišta u Zagrebu smatra da je ministarstvo trebalo donijeti drugačiju odluku te bi se tako izbjegli danas prisutni problemi. Nas su skinuli sa indikativne liste zato što navodno nismo imali riješen imovinsko-pravne odnose na kampusu Borongaj, a mjesec dana nakon te odluke to isto ministarstvo je po nalogu vlade, a u međuvremenu i bio prije tekao postupak davanja na tog kampusa Borongaj nama u vlasništvo, dakle oni su znali da će se to dogoditi i trebali su samo mjesec dana pričekati i nije bilo. Na drugoj strani
i drugim stranama, nisu ih maknuli s lista, iako ni dan danas ti imovinski pravni odnosi kod nekih nisu riješeni, ali nije bitno. Osim što je sveučilište maknuto s liste, problem je i u novcu. I sad smo maknuti sa indikativne liste i mi zapravo stalno kaskamo, možemo tek za 2 godine. Mi imamo projekte, mi smo jako puno uložili u kampus Borongaj, zaštitili ga, doveli i zaštitare, zaposlili ih itd. Tamo smo obnovili dosta zgrada, stavili u funkciju, ali morate znati da te zgrade nisu na dijelu koji je dio u vlasništvu sveučilišta, nego na onom drugom. Ima dijelova koji još nisu ni razminirani. Dakle, sve to ovisi o novcu. Loši potezi oko rješavanja kampusa Borongaj doveli su do statusa quo. Sveučilište je sad više zbog toga što je zakasnilo, ne može se javljati na one projekte koji su nekada, kao što je jučer spomenuo profesor Šimpraga u jednoj emisiji, ne mogu se više ti novci koristiti za takvu infrastrukturu, nego samo za obrazovnu. A nije sve u takvom statusu da bi to mogli ostvariti. Dakle, mi planiramo i dalje, ali moram reći, niti je prethodna uprava za to kriva, nego su krive neke političke okolnosti i dolozno ponašanje nekih političara u to vrijeme. Prema riječima rektora Borasa, sveučilište nije odustalo od kampusa Borongaj. Međutim, na rješenje problema treba će još pričekati. U nastavku donosimo prilog koji su radili novinari televizije Student. Koji je asocijacija na FFZG? Ne znam. Ajme, ovo je teško pitanje. Tena Perišin. Tena Perišin. Tena. Tena Perišin. Ne znam uopće šta bi rekla. Montiranje, neprospavane noći i suze. Puno literature. TV Student, prijatelji s faksa i male učionice. Mjesto pod suncem, doma i Marta. I šta bi bila treća? Zanimljiv. Prijatelji. Nina Slišković-Goleš. I zaista dobro druženje i dobri ljudi koji su bili oko mene svih ovih 5 godina. Kasnim. Još jedno izdanje Studentskog rada priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim akademskim temama. Emisiju pogledajte na portalu Mreže TV. U videoteci pratite nas na našem Facebook profilu te nam pišite na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Ugodno provedite ostatak tjedna, odmorite se i do idućeg četvrtka. Lijep pozdrav!